jer ste time odlikovali ne samo nas ovdje nazočne, ne samo naše obitelji, nego sve one tisuće ljudi koji su ugraženi u ovo odlikovanje. Nikad ne mogu svi biti zadovoljni, jer koliko je meni poznato, tri su bila reda odlikovanja. Jedno je bilo 1995. kada je predsjednik Tuđman odlikovao, mislim, 22 osobe. Onda je drugo bilo 2001. kada je predsjednik Mesić odlikovao 5 osoba, Vladu Gotovca, Ivana Supeka, Savko Vrapčević i Luku Trikova. Sada se ne mogu sjetiti. Dakako da bi, kad bi se htjelo odlikovati sve osobe koje su zaslužene, predsjednički ured mora biti kolovnica medalja, a to mu nije funkcija. Na simboličkom nivou bi vam zahvaljujemo što ste eto odlikovali, barem na simboličkom nivou, nas trojicu još preživjelih prijatelja Gorana Dodiga, Dražena Gudića koji je tu, mene. To nam je velika čast, neću reći da nam je obveza jer to je vrijeme prošlo iza nas, srećno da je iza nas. Vrijeme koje se riječima ne može opisati. Zato što je to bilo vrijeme zanosa jednog naroda. To nije bio samo politički pokret, to je bilo vrijeme zanosa jednog naroda koji se probudio ispod svih tih hipoteka koje su se nabacivale na leđa hrvatskog naroda kao genocidom, kad je svaki izričaj Hrvatska bio strogo sankcioniran. Mi smo ulepili jedan politički prostor koji je omogućilo reformsko krilo partije i napravili smo ono što su nam srca rekla. Represija koja je uslijedila nakon toga, a prvo su pohapšeni studenti, nas 11 plus Bruno Kušić, na današnji dan prije, na jučerašnji dan prije 50 godina, nakon toga u siječnju, 11. siječnja, skupina matičara, a da kako ovo drugo, na stotine ljudi koji su stradali na terenu, oni da zapravo ide pola. Još je nekoliko skupina studenata i se od prvo je šalona bilo pološeno. Ali pustimo sad u represiji. Što je ostalo od hrvatskog sna? Kao i od svakog sna ostala je realnost. Jer sam je emocionalno stanje, a emocije su najveći neprijatelj politike. Možda je zapravo naša sreća, ali i greška bila u tome što smo bili sanjari. I onda dolazi do diskontinuiteta osjećaja hrvatskog proljeća 90. godina, kad kruta realnost oblikuje politiku ne na snovima, nego na onome što kako svaka politika radi. I tad dolazi do dokaza o tome kako je taj naš pokret bio raznolik, heterogen, jer je svako sukladno svom političkom opredeljenju otišao na svoju stranu. I normalna stvar da mnogi nisu međusobno ni komunicirali, a drugo, artikulirati nove politike, to nije za sanjare. Oni su kao albatrosi koji kad lete na nebu prekrasno ih gledaju kao ptice. A onda ti modlevali albatrosi kad se skupe, puste na brod, onda ih se mornari smiju zbog njihove nezvratnosti. To se dogodilo i nama. Nama su se smijali, nas se izrugivali. Većina ovdje imena koje ste spomenuli, često su u medijima zapravo bili proglašavani izdajnicima zato što nisu slijedili partitokraciju, nego su željeli demokraciju. Jer mi smo taj svoj demokratski san pokušali artikulirati na drugi način. Riječ demokracija tada nije postala, nego samoupravni socijalizam. O Hrvatskoj državi moglo se govoriti samo kao pokušaju proširivanja suvereniteta Hrvatske, što je ostvareno i amandmanima na Ustav iz 1991. i kasnije Ustav 1994. godine. Tu je jačala ideja o hrvatskoj državnosti. Ali da bi netko artikulirao ideju da želimo samostalnu Hrvatsku, to je bilo političko samobojstvo za sve nas.